Srdačan pozdrav! Ja sam Andrea Debak i u sklopu projekta Prvi pisci na mreži Hrvatskog društva književnika za djecu i mlade danas ću vam predstaviti kroz kratki ulomak moju bajku Lota i kralj. Bajku je ilustrirao Boris Kugler, a priča je to o kralju najvećeg kraljevstva na svijetu, kralju Petru, u kojeg bijaše milostivo srce. Iako je živio u nadaleko poznatom bijelom dvorcu i uživao velik ugled, vrata njegova dvorca uvijek su bila otvorena svim ljudima i djeci. Zaljubivši se u Ivu, kraljevnu Sjevernog kraljevstva, njegovo srce postade hladno. No, jedna će ga biljka poučiti da sreća nije u materijalnim stvarima, nego u srcu svakog čovjeka. Ona je osobni izbor svakog čovjeka i ovisi o njemu samome. Dakle, u nastavku slijedi ulomak iz bajke Lota i kralj. Kralj s očima punih suza okrenuo prema biljci i zagledao se u sjajne zjenice. U trenutku kad se na njezinu zlačanu licu pojavi osmijeh, kralj osjeti neizmjernu toplinu što mu je smirila biće. Ona, običan korov, koji je iščupao i bacio dvaput, ta odvratna biljka, samo mu je ona darovala osmijeh i za uzvrat od njega nije tražila baš ništa. Istodobno je čuo u svojim mislima njezine riječi: ne bojte se, sve će biti dobro. Toliko je bio dirnut njezinom nesebičnošću i dobrotom da je opet zaplakao. Znao je kralj da je biljka imala pravo. Imao je sve, a zapravo nije imao ništa. Pogledao je skajanjem taj mudar cvijet. Molim te, oprosti ovom obraženom kralju. Oprosti jer sam te iščupao i bacio u ponor. Oprosti iz dubine mojeg hladnog srca. Oprosti mi. Primakao se biljci i zagrlio je. Njegove suze kapale su po srebrno-zelenim listovima. Odjednom, kao da se mjesečeva svjetlost izlila u čudnovat cvijet i na njegov dvorac, kralj je pao na leđa, zaklonivši oči rukom. Od silne svjetlosti nije mogao gledati. Za nekoliko sekundi svjetlo se ugaslo, a pred kraljem više nije stajala čudnovata biljka, nego predivna djevojka duge kose u vilinskim haljinama. Prepoznao je. Bila je to djevojka što mu je ponudila stručak poljskog cvijeća prije nekoliko dana. Kako je moguće? Što? Čudio se kralj. Djevojka mu priđe i pruži ruku. Ustanite, kralju. Ja sam Lota, vila cvijeta lotosa. Putujem svijetom i pomažem ljudima. Vas sam, kao siromašna djevojka, zamolila da na dar primite stručak cvijeća, sasvim besplatno. I niste pristali. Bahato ste mi pred bosa stopala bacili cvijeće i zlatnike koje nisam tražila. Ni pogledali me niste, a kamoli mi darovali osmijeh. Kralj je spustio glavu. Bilo ga je sram. Znam, žao mi je, Lota. Oprosti mi. Molim te, više nikad neću druge ljude doživljavati tako površno. Više nikad neću svijet suditi po vanjskoj ljepoti. Lota je bila sretna, jer je još jedno ljudsko srce zasjalo duginim bojama. Ne zaboravite, istinska sreća krije se u vašem srcu. Ne ovisi o bogatstvu, novcu i poštovanju drugih ljudi, jer ljubav se ne kupuje novce. Ljubav za uzvrat ne traži ništa. Ona postoji da se daruje. Vi ste ljubav. Bio je to ulomak iz moje bajke Lota i kralj u izdanju Društva književnika za djecu i mlade. A danas sam vam je pročitala u sklopu projekta Prvi pisci na mreži.